Kako je lijep, gledaj ga. Crno sada recimo, sad je crno špica kao. Onaj kanal koji je crno točno. Onaj kanal, znači broj 4 je sad kao špica, znači crno. Ja stisni rec recimo na kasi. Stisni rec na rekorderu. Ajmo, i on je ono već tu i on počne govoriti. Pa kažemo da radimo. I prva umjesto govornika je moderatorica, to je to. Ništa više. A, dobro. Znači, ajmo, ti si moderatorica. Kaka, pit kaka.